Dojmovi nakon tri prva školska dana polako se slažu. Bojali, crtali i čitali. Je li teška škola? Ne. U školi nije teško, već je zabavno i zanimljivo. Složili su se danas svi prvašići osnovne škole Sibinjskih žrtava. Uz upoznavanje, crtanje i bojanje već su uslijedile i neke lekcije iz svakodnevnog života. Jedna od njih i kako pravilno oprati ruke. Da ne bi dobili neku bolest ako diramo nešto prljavo. I kako se pravilno peru ruke? Ovako. Jer koronavirus ne spava i o njemu, iako su mali, već jako puno znaju. Dezinficiramo ruke, nosimo maske i peremo ruke kad dođemo iz trgovine i škole. Možemo li mi pobijediti tu koronu? Što ti misliš? Pa ne znam. A jel bi volio da pobijedimo koronu? Zašto? Da, zato da sve bude otvoreno i da se možemo igrati u svačemu, a ne da je sve zatvoreno zbog korone. Kako bi učenici saznali više o lekcijama o sigurnosti u prometu, u goste je danas u Sibinjsku školu došao policajac Goran. Sukladno planu koji se naziva Poštujte naše znakove, policijski službenici postaje prometne policije, održavaju predavanja učenicima prvih razreda i sudjeluju na roditeljskim sastancima. Vrlo rado smo dočekali policajca u razredu, sutra idemo na izlet i ovo nam je svježe ponavljanje znanja i upute kako se ponašati u prometu. Imali smo i roditeljske i na roditeljske je došao također policajac koji je dao upute roditeljima kako će oni sigurnije dovesti djecu do škole i dovesti ili dovesti automobilom. Moramo mijenjati naš stav. Kada smo mi bili mali, nekako su nas odgajali, čuvaj se policije, pazi se da je policajac netko, osoba koje se treba čuvati, a u stvarnosti je to sasvim drugačije. To su osobe koje nas čuvaju, njihova iskustva su nam dragocjena. Neka znanja o prometu ovi prvašići već imaju. Da se ne smije preći kroz crveno. Niti pretrčavati. Da. Mi ih upućujemo na to na koji način trebaju se prevoziti u vozilima, da trebaju znači biti vezani sigurnosnim pojasom. Prije su koristili dječju sjedalicu, neki možda još uvijek koriste dječju sjedalicu. Promet biciklom, znači za vrijeme smanjenja vidljivosti po mraku, magli, da trebaju koristiti svjetla, prsluke. Ako su mlađi od 16 godina, u ovom slučaju jesu, znači da trebaju koristiti i kacigu. Da se ne igraju na cesti, kretati se nogostupom ako ga ima, ukoliko ga nažalost možda negdje nema, trebaju se kretati uz lijevi rub kolnika, ako ih je više jedno iza drugoga po noći, obavezno isto biti kao pješaci označeni. Akciji policije rado smo se priključili i mi. Slavonsko-brodska televizija podijelila je danas informativne letke za djecu i roditelje o sigurnosti u prometu. Također svaki prvašić dobio je i sredstvo za dezinfekciju. Zajednički cilj podići prometnu kulturu te edukacijom učiniti naše ceste sigurnijima za sve sudionike. Sibinjska škola jedna je od rijetkih koja ne bilježi veliki pad broj učenika, tako i s prvašićima. Ukupno imamo 64 prvašića, što je nešto neznatno manje nego prošle godine. Ukupno, evo možemo reći, iako se manji broj prvašića upisao, ukupno smo otprilike na jednakom broju, jedan učenik manje. Kao što naš načelnik često zna istaknuti, naša općina je onako privlačna mladim obiteljima i kroz školu i kroz sve ono što se radi u općini, ljudi prepoznaju pa dolaze nama, tako da smo imali dosta učenika koji su nam došli, veselimo se tome, drago nam je. Nova školska godina, nove prilike za nova znanja, prijateljstva i neke nove početke. Od danas prvašići i uz nova znanja o tome kako biti sigurniji u prometu.